Dobro, poštovani kolege, dobar dan. Dobro došli na konferenciju za novinare nogometa kluba Široki Brijeg. Kako ste i vidjeli, odnosno mogli pročitati u najavama, današnja presica je posvećena zapravo upisivanju ugovora s trojicom naših juniora, dakle s Lukom Menalom, Stjepanom Lončarom i Lukom Juričićem. Njih trojica su tu, naravno možete ih fotografirati. S dresovima, sa sportskim direktorom, možete to kasnije, obavljeno ste već djelom obavili, ne iste, možete kasnije, znači tu je i sportski direktor, gospodin Dalibor Šilić, on će također kazati koju rečenicu o potpisivanju ovih ugovora i o tijeku dosadašnjem priprema prve momčadi i najaviti sutrašnju utakmicu prijateljsku protiv Cibalije u kampu Musa Karadžića. Utakmica je bila planirana za petak, međutim zbog loše vremenske prognoze, kiše, nevremena, prebačena je dakle za sutra, za četvrtak u 14 sati i 30 minuta u kampu na Platu. Plava noć, priprema za plavu noć, idu običajnim tempom. U petak u 20 sati u hotelu Park očekujemo 300 gostiju uzvanika. Goste će zaboljati Mate Bulić, bit će priređena i tombola. Nastupit će i naš humorist Frano Vukoja, manje više u onom uobičajenom ritmu, a znate da je kompletan prihod namijenjen za izgradnju, odnosno natkrivanje sjeverne tribine stadiona Pesara, da je ta plava noć ujedno i donatorska. Evo prepuštam sada riječ gospodinu Šiliću. Dobar dan svima. Evo, ovo je plava noć, već je sve rečeno. U utakmici sutra, znači poveli smo je radi nevremena, u dogovoru sa ljudima iz Cibalije. Moguće još da se odigra jedna utakmica u ponedjeljak sa igračima koji budu manje igrali sutra, ali to ćemo znati definitivno sutra, ali tako sutra pa ćemo vas obavijestiti na našoj klubskoj stranici. Pripreme idu normalnim nekim tijekom uz par sitnih povrijeda, znači Čorluka ima malo problema sa zglobom, ima sa listom, međutim to je sve normalno, pogotovo jer za Žitića je bila dosta duga pauza. Ostali igrači su sutra na raspolaganju treneru. Što se tiče ovih momaka ovdje, znači mi smo izuzetno ponosni na rad omladinske škole i šefa omladinske škole gospodina Tonija Karačića. I jedno pravo je bogatstvo da imamo skoro svake godine ne jedno vrijeme više njih, više mladih igrača koji dolaze, znači samo jedan pokazatelj da se dole radi jako dobro i mi smo stvarno ponosni na taj dio. Momci će sigurno dobiti svoj čas ovdje, pokazali su potencijal, stoga smo potpisali s njima profesionalne ugovore. Na njima je da se dokazuju, te su zakoračili u profesionalne vode i što prije shvate da je ovo jedan ozbiljan posao i da nogometna karijera ne traje predugo, naravno 10-15 godina, svaki dan je dokazivanje, ne svake godine, i mi smo ubijeđeni da će procijenjeno je da će ovi momci imaju potencijal da naprave dobre karijere. Sve će znači biti na njima, svi uvjeti su im omogućeni da napreduju i mogu biti zahvalni tome što se nalazi u jednom klubu koji u svojim redovima ima dosta igrača, ima jednu zdravu ekipu koja vrlo lagano primi i strance koji dođu u klub, a i pogotovo mladi igrači koji dolaze iz vlastitog pogona. Ja im želim puno sreće u budućnosti i svojim karijerama i nadam se da će opravdati ova očekivanja. Ne stavljamo nikakav, naravno, pritisak na ovim mladim momci. Naša je pretpostavka da bi se trebalo dobro razvijati, mi ćemo sve učiniti i bi naglasio da također imaju sreću, nalaze se u klubu koji izuzetno cijeni i forsira mlade igrače, tako je pogotovo u naredu proteklih godina bilo, zadnje 3-4 godine taj trend će se nastaviti jer
naravno, mladost i budućnost ovog kluba. Pa koliko godina su ovi ugovori? To su na 5 godina ugovori. Dobro, idemo s pitanjima poslije, a prije toga da ćemo prigodu i dečkima da kažu rečenicu dvije o svojim dojmama, o svojim osjećajima na potpisivanju ovih profesionalnih ugovora s ugovorom klubom Široki Brijeg. Vidimo evoga Luka Jurišić. Hvala predstavljena, da sam potpisao za Luka Široki Brijeg. Trenutno se nalazi u fazi boravka od dozvrde srednjih krizita i dakle, nadam se da ću biti spreman za ljetne pripreme i nadam se da se pokazati u pravom svijetu i da će dokazati trener i predstavljena. Hvala Luki, drugi Luka, Menalo. Normalno je čast, je sam čast je potpisati za ovakav jedan klub i sigurno je samo je čast trenirati sa igračima, kao što su Wagner, Dino Kressinger, Jure Ivaković i svi ostali, a ne da ne zaboravim. I nadam se da će uspjeti dokazati treneru Slavenu Musi i da će što duže se priključiti prvo tim. Stjepan Lončar. Drago mi je što sam potpisao za nogometni klub Široki Brijeg, to je svoj matični klub. To je na 6. godine, djede sam Široko. Čast će mi biti zadovoljstvo igrati za nogometni klub Široki Brijeg svojim dobrim igrama nametnu se u prvom timu i ostati u prvom timu. Dobro, hvala dečkima. Gospoda, izvolite vaše pitanja. Ako imate ko što još da priupitati, gospodarsko vam na raspolaganju. Izvolite. Može jedno pitanje. S obzirom da se prva momčad bori za naslov prvaka Bosne i Hercegovine, razumljivo je da ovi momci vjerojatno u ovoj početnoj fazi, znači svojih profesionalnih ugovora, neće imati neku veću minutažu, hoće li oni u nastavku sezone igrati za juniorsku momčadu koju su do sada bili i koja je također vodeća u svom prvenstvu? Ja vam potvrdim samo da će Lončar i Menalo ići na pripreme u Antaliju sa ekipom. Tu će tražiti svoju šansu. Ne možemo točno znati hoće li je odmah isti tenis koristiti, ko što je iskoristio Čorluku ka kožu. Ali ako se ukaže prilika, mi nećemo njih vraćati koliko procijenimo da još to da mogu sačekati još pola godine da igraći utakmice za juniore. Najbitnije je da igraju utakmice, je bolje da igraju za juniore pola godine nego da igraju na sjedelu na klupi ili na tribinama. Treniraju sa prvom ekipom, on će sigurno biti priključeni i trenirat će s nama prijateljske utakmice. Sad, koliko se ukaže prilika, sigurno ako se pokaže da mogu ispoštovati to, da ćemo i ostaviti u prvom timu. Išao bi i Juričić, međutim, ima povredu, tako da ozbiljno se računa na ove momke. Još netko nešto? Još jedno pitanje, isto što se tiče samih dolazaka, evo znamo da je Dino Kressinger došao, da je tu novi Brazilac, hoće li biti još nekih dolazaka? Neće, to je to. To će otprilike biti to. Mogu vam potvrditi, evo 99%. To je sve. To je sve, evo možete fotografirati, dečke. Hvala lijepo.